Dobro nam došli u rubriku Sretne godine. Srdačno pozdravljam gosta, s nama je gospodin Branko Glavan. E pa pozdrav gledateljstvu. Branimira, moramo upitati prvo što su sretne godine? Pa sretne godine su kad sretne. A tebi su koje sretne godine? Pa sve moram priznati. Od kad? Pa ja od početka, kako kažu, živim kako ja hoću. To znači, bavim se poslom koji volim, bavim se poslom koji nije samo posao, nego i zadovoljstvo. Taj posao uključuje druženje sa puno ljudi, različitih i društvenih sojeva i različitih kocijenata inteligencije i sve, što je u principu zanimljivo. Bavim se kreativnim poslom, što je još jedna faza, znači kad čovjek ne radi posao da ga odrađuje, nego kad nešto stvara. Tako da je sve sretno, jel? Kaže da su sretne godine zapravo one godine kad čovjek prođe nekih 40 godina svog života, da tada ima dobro životno iskustvo. Da li je to točno? Što misliš? Ajmo reći da je, ali barem ono, ajmo reći kroz moj posao, kroz glazbu, koja normalno i sudara sa životnim iskustvom. Što si stariji i što više misliš da znaš puno, to više znaš da ništa ne znaš. Branko Glavan je izvrstan glazbenik i umjetnik. Voliš tamburašku glazbu, voliš klapsku. Što ti najviše onako srcu draže od te dvije sad pozicije? Pa i jedno i drugo. Ali volim raditi s mladima koji, kao što neke druge države to rade, pokušavaju hrvatsku etnoglazbu na neki način modernizirati i poslati je u svijet. Recimo, ne znam, Lado Elektro, ajmo reći, to je to odličan recimo projekt koji bi mogao biti jedna zvijezda vodilja za mlade tamburaše, za mlade klape, za mlade etnoglazbenike iz naše države, da oni kroz nekakvim, znači nekakva suradnja između elektronike i etnoglazbe naše, tamburaše i klape, znači miješanjem živih i nekih drugih instrumenata, se ta glazba etno, znači naš etno, hrvatski, bez veze mi je kad neko kaže da Hrvatska nema glazbu, imamo najbogatiji folklor u Evropi. Slažem se. S tim da ja to govorim sa vrlo velikim, vrlo velikom, imam podlogu za to, jer sam i sam nakon završenog, ne znam, akademije dirigiranja vamo tamo, išao na seminar kod profesora Bojana Pogrmilovića u folklornom pjevanju. To znači, mi imamo najbogatiji folklor u Evropi, koji svijet još nije vidio, a trebao bi. Branko, da se vratim na početak tvog života za sretne godine, krenuo si sa glazbom i sam si spomenuo da su ti najljepše i najbolje sretne godine u glazbi. U kratkim crtama za naše gledatelje, što si do sada sve radio i zbog čega su uistinu to sretne godine za tebe? Joj, ali toga ima jako puno. U kratkim toga crtama, jako pokušat ćemo. Znači, to je počelo negdje 79. godine, znači kad sam ja nakon glazbene škole, me Miro Ungar pozvao na rusku turneju. Znači, turneja po bivšem SSSR-u i tu je počelo. Onda je počelo pjevači, praćenje pjevača, koncerti, turneje, malo tamo. Onda poslije toga je počela suradnja kreativna s tim pjevačima, znači počeo sam raditi aranžmane, počeo sam raditi pjesme. I u principu to traje od 79. Znači, 79. je bio moj prvi profi nastup. Znači, profi nastup je da kad za to dobiješ novce, a toga počinje živjeti. Jedna lijepa suradnja sa Matom Mišom Kovačem. 15 godišnji. Bravo, čestitam. Danas isto u ovim teškim vremenima nađete se, popričate se kako to nekada bilo. Imate li možda nekih planova za dalje? Pa sad, s obzirom na vremena kakva jesu, niko o ničem ne razmišlja. Snima se,
Snima se dosta, to znači da ono, te mjere u studiju ne mogu baš puno nam naštetiti. I to je ono ko snima pametan je, jer je, radi si nekakvu podlogu za kasnije kad budu možda bolja vremena da to te snimke zažive, snimaju se spotove, snima se sve drugo. I mislim da je nastupa normalno nema, ili barem legalnih koji bi bili. Mada ne znaš kaj s onim svirati se mora, to je nešto bilo, pa nije bilo. Dobro, evo, osim što pratiš i pratio si mnoge izvođače, poznate i nepoznate, u zadnjih nekoliko godina evo, sve više i više surađuješ sa nepoznatima. I u zadnje vrijeme jedna dobra suradnja urodila plodom, Jadranski maestrali koji su i nama danas u našoj emisiji. Kako gledaš na Jadranske maestrale? Darko pokušava neke pjesme oživiti ponovo. To je dobra ideja, jer arhiva, koliko god ona bila iskorištena, i nije dosta iskorištena. I neke nove, ajmo reći, svoje uratke. Aha. A moje je da to upriličim da funkcionira. Ja. Branko Glavan je poznati glazbenik, ima i svoj studio, pa manje više sve glazbene zvijezde, ja to mogu tako reći, dođu kod njega u studio i kažu kad odu iz studija i kad snime svoju pjesmu da su prezadovoljni. U istinu onda su prezadovoljni jer sretan si kad izađeš sa dobrom pjesmom, kad se to sve odradi, a tvoja sreća čini mi se upravo baš u pjesmi. Je, ali ja to ne radim radi njih, radim radi mene, jer to je meni satisfakcija ako mi dobar projekt izađe. A plus toga je sreća, ajmo reći. Eto, to znači da si ipak sretan čovjek. Je. Suradnja nešto sad u zadnje vrijeme i sa mladim snagama u tamburaškoj glazbi? Pa volim to raditi s mladima, zato jer imaju otvorene umove. Znači nisu usmjereni, nego oni imaju otvorene umove, razmišljaju drugačije nego starci, što je normalno. A ja, surađivajući s njima, se osjećam mlađi, a i proširujem svoje horizonte, što je vrlo bitno. Danas ima puno mladih tamburaša koji bi željeli biti sad na vrhu tamburaške scene, nastupati na razno raznim festivalima, ali to je vrlo teško. Što bi poručio za kraj mladim ljudima koji se žele uputiti u ovaj glazbeni svijet? Pa svi kažu da si dobar koliko si drugačiji od ostalih. I mislim, to je formula. Tako, a naš Branko Glavan uistinu je drugačiji od ostalih, snima, svira, pjeva, prati izvođače, svira hrpu instrumenata. I što drugo na kraju reći, Branko Glavan je sretan čovjek za svoje sretne godine. Pa, može se tako reći. Hvala na gostovanju. Hvala vam. Sve do sunce ne stane.